Naše obiteljsko gospodarstvo Hađić postoji od 90. godina otprilike. Nažalost, pa mislimo da je u biti negdje 93. godina, ali nismo 100% baš sigurni, ali evo, tu smo negdje sad već oko 30 godina, evo, radimo, trudimo se i koliko toliko smo uspješni u današnjim uvjetima. Znači, tata i mama su ti koji su počeli proizvodnju jabuka i vina. Danas smo na nekih 7,3 hektara, 5,3 su voćnjaci, 2 i nešto sitno u biti su vinogradi. Uvijek se trudimo u biti raditi na kvaliteti, manje na kvantiteti. Uz, dakle, grožđe i jabuke u biti se bavimo i preradom grožđa u vino, naravno, a od jabuka u biti proizvodimo sokove kojih godišnje proizvedemo negdje oko 50.000 litara. To je nekakva okvirna brojka do sad. Osim toga, proizvodimo još čips od jabuke, radimo neke manje količine jabučnog octa i neko samoniklo bilje, dakle bazgu, cvjetove bazge i koprivu sušimo za čaj. Trenutno u ponudi od vina imamo graševinu, chardonnay, sauvignon i traminac mirisavi, dakle sve su bijela vina. I u biti sa te četiri sorte se u biti igramo. Ono što nam slijedi, odnosno jedna mala izmjena, to je da dakle, sorta Chardonnay, zadnja berba nam je berba 2018. A u biti od iduće godine dakle, se ubacuje naš Pušipel, dakle naša robna marka, na kojoj smo i mi kao vinari, bez obzira što je do sad, evo, nismo imali, izuzetno ponosni. Igramo se sa ove četiri sorte, igrat ćemo se umjesto Chardonnaya sa Pušipelom malo. Jedan dio se odležava u drvenim bačvama, dakle, jedan dio je vina koja su poluslatka, dakle, namijenjena najčešće, ne pretežito, ali najčešće ženskom spolu. A osim toga imamo i prvi pjenušac, odnosno zadnji pjenušac od sorte Chardonnay, a vjerojatno u budućnosti bude to od Pušipela. Izletište u biti nam služi upravo i za plasman svih naših proizvoda. Tu se u biti u najvećoj mjeri razlikujemo od ostalih vinogradara na Vinskoj cesti. Dakle, imamo vinsku kuću. Unutarnji prostor, dakle, je za nekakvih 40 do 50 ljudi, vanjski prostor je za 40. Sve ovisi u biti što se nudi, odnosno što grupa ili gosti traže, ali nekako meni osobno, optimalno čak i bez obzira na broj mjesta, je nekih 30 ljudi u grupi. Nekako je to najlakše i najkvalitetnije u biti odraditi. Dakle, sva naše proizvode, odnosno većina toga što proizvedemo i plasiramo na kućnom pragu, upravo zahvaljujući, dakle, i suradnji sa turističkim agencijama, tur operatorima, zahvaljujući naravno i suradnji sa turističkim zajednicama, dakle, ne samo sa našom općinskom svetomartinskom, već i županijskom. Tako da u principu većinu naših proizvoda koje proizvedemo i plasiramo na kućnom pragu. Jedan dio se, recimo, svježe jabuke prodaje kroz distributere, jedan dio se skladišti pa se naknadno prerađuje, ali velim, generalno sve što u biti proizvedemo i plasiramo na kućnom pragu. Naša vinska kuća otvorena je radnim danom u biti prema najavi, prvenstveno zbog drugih poslova i obaveza koje moramo isto tako izvršavati na OPG-u. Subotom smo od 10 do 19, a nedjeljom radimo od 10 do 13. Uz izletište vinsko kuću Hađić, dakle, mjesto gdje dakle, i naši domaći gosti mogu popiti čašu vina. Ove godine smo u biti otvorili vinski kamp. Vinski u biti je tematski, više zbog proizvodnje vina kojom se i bavimo i svih onih koji vole vina, ali kamp je u biti za kampere, dakle za ljude koje posjeduje svoje mobilna vozila, za šatore između ostalog, a evo od rujna u biti imamo i dvije mobilne kuće koje su naravno otvorene ne samo, možda i za domaće goste. Pozivamo vas na naše obiteljsko gospodarstvo, da nas upoznate, da evo, vidite čime se bavimo. Volimo svim našim gostima pokazati i našu proizvodnju i preradu, posebice sad u ovo vrijeme dok je ona ista i u tijeku. Možete doći do 17.10. i brati jabuke s nama i ponijeti sanduk jabuka sa sobom. A ako trefite slučajno i na berbu grožđa, to je isto tako evo, posao. Ne samo za goste, turiste, već i za naše domaće ljude ako im malo fali aktivnosti.